Dok se u Karlovačkoj županiji očekuje skoro otvorenje mosta preko Kupe u Gornjem Pokuplju, tek krajem ove godine završetak obilaznice na Turnju u Karlovcu, u Lici još uvijek samo sanjaju o obilaznici Plitvičkih jezera. Dobra vijest je da su Hrvatske ceste započele s pripremom tog projekta. Za Studio Europa to je potvrdio i ministar prometa Oleg Butković. Što se tiče obilaznice Plitvičkih jezera, koja povezuje i jednim dijelom i Karlovačku županiju i ovaj dio u Ličko-senjskoj, dugo se o njoj govori, to je investicija koja je dugo i pripremana, međutim uvijek su postojali nažalost neki drugi prioriteti pa se ona još uvijek nije realizirala. Mi smo nedavno na sastanku u Gospiću, gdje je bio i župan Petri, direktor Hrvatskih cesta gospodin Škorić, zaključak je bio da se Hrvatske ceste krenuti aktivnije u izradu i projektne i studijske dokumentacije kako bi taj projekt pripremili za realizaciju, a prije toga i za pronalaženje najbitnije stvari, a to je financijska konstrukcija, odnosno financijskih sredstava. Obilaznica Plitvičkih jezera trebala bi biti duga nešto više od 11 km i 300 metara. Početak će biti na državnoj cesti D42 u Grabovcu, a završavat će uklapanjem u postojeću državnu cestu D1 u blizini Ličkog Petrovog sela. Osnovni cilj je obilaznicom smanjiti negativni utjecaj sve jačeg prometa na Nacionalni park Plitvička jezera. Na trasi bi trebao biti izgrađen jedan most preko Korane, dug skoro 93 metra, vijadukt Arapov dol u dužini od 363 metra, 5 podvožnjaka i nadvožnjaka, 6 raskrižja i 2 obostrana ugibališta. Prema procjenama, bit će to skup projekt. U svakom slučaju radi se o projektu koji je vrijedan par sto milijuna kuna. Tako da u svakom slučaju, ono što vam mogu reći, da Hrvatske ceste u ovom trenutku rade sve na pripremi projektne i studijske dokumentacije.